Znači, snimanje spota za pjesmu Bez tebe. Montiram set. I naravno će početi puhati vjetar koji mi nosi sve sa seta. A moram sad improvizirati nešto na neki način. Kako napraviti da to funkcionira. Kako spada. Snimanja pripremamo jedan improvizirani studio sa jednom crnom pozadinom rasvjetom i svime, ja i Toma. Toma je glavni ovdje, glavna osoba koja smeta, ometa tatu na miješanju jer se penje od skale ovdje. Može past, a on to još ne zna, dok ne padne. A, kad padneš, hoću znat. Bez tebe probao, samo kad morao sam. Stadi pripreme scenografije, znači sad ću sve ove slike ovdje, a ima ih, ne znam, 10-12, objesi da vise sa zida, ko što ovo tu. Ja ću sve biti na računu, ovdje ću pustiti malo dima da popuni ovaj prostor, znači to kao visit, a tamo ću ja biti sa gitarom svirat pjesmu. Interesantna ideja, vidjet ćemo kako će to na kraju ispast, nadam se dobro. Lako se zamislim, život bez tebe ne, ljubavi, moj život je bez tebe pokora. Bez tebe, ne, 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 bez tebe, ne, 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 bez tebe, ne, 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 bez tebe. Samo kad morao sam, bez tebe se. Tebi pogledam se, ogledam se, ljubavi, ti si mi prijeka potreba, zauvijek živiš ti. Ne, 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 ne,